Hej, moji prijatelji, nešto jako čudno se događa u bakićinoj kući danas. Poslušajte samo ovo. Ova kuća je potpuno tiha i to znači da baka ne gleda televiziju. To je vrlo čudno, pogotovo jer je sada jutro i u ovo vrijeme baka uvijek gleda televiziju. I pogledajte, moji prijatelji, pod bakine kuće je prljav, a bakina tava je pospremljena. Što se danas događa u ovoj kući? Gdje je baka? I pogledajte upravo ovdje, ispred nas, upravo sam sreo baku i čini se da je danas tužna. Što bi se moglo dogoditi? Zašto televizija nije na maksimalnoj glasnoći, bako? Hej, mačkice, danas se ne osjećam baš dobro. Ali kako to, bako? Danas nisi dobro. Da li želiš reći da si bolesna danas? Prijatelji moji, ne mogu vjerovati u to. Baka mi je upravo rekla da je bolesna. U redu, treba ću te pregledati, bako. Dakle, idemo i... Baka, jako si vruća. Bako, imaš li groznicu? Ili je možda moja šapica previše hladna? Ne znam, jer sam samo mačka. U ovom slučaju trebamo pravog liječnika. I zato ćemo sada nazvat bolnicu. Dakle, idemo, prijatelji. Vrijeme je da nazovemo doktora da dođe i pobrine se za baku. Bok, ovdje je bolnica. Što trebate? Pozdrav, gospodine doktore. Molim vas, trebate doći ovdje i pregledati baku, jer ima visoku temperaturu. Danas je baka bolesna i treba joj pomoć. Sve u redu, ali slučajno, imate li novaca? Dakle, doktore, zapravo nemamo novca. Onda u ovom slučaju neću moći pomoći. Ali čekaj, kak to misliš? Liječnik mi je upravo rekao da mi neće moći pomoći jer nemamo novca i još mi je poklopio slušalicu. A baka, zašto si se smijala tome? To uopće nije smiješno. Moram nekako paziti na tebe. I mislim da već znam točno što ću učiniti kako bih mogao brinuti o baki. I zato će mi trebati pomoć mog prijatelja robota. Hej, mali robote, idemo, imamo hitan slučaj. Nažalost, baka je bolesna i zato joj treba tvoja pomoć. I znam, mali robote, da si jako moćan. Ti si najmoćniji robot na svijetu. I nadam se da imate medicinski način za pregled bake. Pa mi reci, imate li medicinski način? Hej, mačkice, probudio si me u najboljem dijelu mog sna. Čekaj malo, mali robote, kako to misliš da sam te probudio u najboljem dijelu tvog sna? Ti si robot i roboti ne bi trebali spavati. I još nešto, upravo si mi rekao da si sanjao. Čekaj, možda si, prvi robot na svijetu koji može sanjati. I to je nevjerojatno, ali ne možemo sada o tome razgovarati. Trebam te da se brineš za baku. Idemo. Uključujem medicinski način. Pregledavam baku. Pa, doktore, molim vas, recite mi što se događa s bakom. Dijagnoza dovršena. Baka je bolesna. Baka ima gripu. Ne mogu vjerovati. Zbilja, je li baka prehlađena? I u tom slučaju što mogu učiniti da joj bude bolje? Da bi se oporavila, baka treba ljubaznost, odmor i posebnu njegu. Razumijem, doktore. Kao što možete vidjeti, baka već odmara i ja se već brinem o njoj. Ali imamo mali problem. Kako ću maziti baku? Ne dopušta mi da to učinim ni pod kojim uvjetima. I svaki put kad sam pokušao maziti baku, ona me pogodila tavom. Ali danas baka neće uspjeti uzeti tavu. Pogotovo jer je bolesna i nema snage za to. Zapravo, robozinjo, u pravu si. Nažalost, baka je jako bolesna i zato je njezina tava spremljena u kuhinji. Hej, bako, brineš se o mene već mnogo godina i znam da ne znaš baš kako se brinuti za mačiće i da voliš da me pogodiš onom tavom. Ali u redu je, jer duboko u sebi znam da me voliš.
I zato, bako, danas je moj red da se brinem za tebe. Ja, Mačić, službeno izjavljujem da ću danas biti tvoj liječnik i neću odustati dok ne ustaneš s tog kauča i ne budeš potpuno oporavljena. I vidite, prijatelji moji, upravo sam stavio baku na počinak i sada se moramo pobrinuti za nju. I samo oni koji vole baku će lajkati i pretplatiti se na kanal. Siguran sam da ćemo, ako oboje radimo zajedno, uspjeti izliječiti baku od ove prehlade. Hajde, imaš samo 3 sekunde. To je to, moj prijatelju, puno hvala na tvojoj pomoći. I čekaj, gdje je mali robot nestao? Bio je baš ovdje i ne mogu vjerovati u to. Pogledajte samo, mali robot je opet zaspao. Ovaj robot je stvarno malo lud. A sada, da bi baka ozdravila, mi ćemo se brinuti o njoj. I jedna vrlo važna stvar za bakin oporavak od ove prehlade je da ima zdravu prehranu. Zato ćemo baku nahraniti mrkvom. Tako je, moji prijatelji. I siguran sam da kad baka pojede ovu mrkvu, osjećat će se bolje. Pa idemo, bako, vrijeme je za jesti. I bako, što radiš ovdje na podu? Jao, prijatelji moji, baka je toliko bolesna da je pala s kauča i sada ne može ustati. Nadam se da će barem moći pojesti ovu mrkvu. Ali izgleda da baka ne može jest mrkvu i to znači da je baka u teškom stanju. I moji prijatelji, sada kada baka ne može jesti, sve što možemo učiniti je donijeti joj vode. Siguran sam da će se baka osjećati bolje kada popije ovu vodu. I naravno, donio sam veliki lonac kako bismo joj mogli donijeti puno vode. Pa hajdemo! Hej bako, pogledaj što sam ti donio. Veliki lonac pun vode za tebe da piješ. I baka, zašto sada ležiš na drugačiji način? Možda je baka tražila ugodniji način za spavanje i čini se da joj je ovako dobro. To znači da se baka počinje osjećati bolje. I mislim da će se, kad popije ovu vodu, osjećati još bolje. Hajde, bako, popij svu ovu vodu. Ej, mačkice, kad ozdravim, udarit ću te svojim tiganjom. A moji prijatelji, jeste li čuli što je baka upravo rekla? Čini se da se stvarno oporavlja. Čak mi je upravo rekla da će me udariti tavom. Ali bako, da bi me udarila tavom, prvo moraš biti potpuno izliječena. A da bi ozdravila, bako, moraš puno odmarati. Mislim da se odmaranjem na ovaj način nećeš oporaviti. Bako, čini se da nešto nedostaje i već znam tačno što je. Hej, bako, pričekaj me tamo, odmah se vraćam. I pogledajte, prijatelji moji, što ovdje imamo. To su vrlo udobni jastuci i nosit ćemo te jastuke baki. A baka, ovdje su vaši jastuci kako biste mogli udobno spavati. I onda ćete se na ovaj način brzo oporaviti. I sad, moji prijatelji, ono što moram učiniti je paziti na baku. A za to ne smijem zaspati. Ali moram vam priznati da sam jako umoran. I zato, mali vuče, trebam tvoju pomoć. Molim te, pazi na baku dok se malo odmaram. Način nadzora aktiviran. Maksimalna pažnja aktivirana. Ali što sada? Koliko je sati? Vidite, već je noć. Jako je mračno. I zašto je mali robot spavao? Hej, mali robote, zamolio sam te da pripaziš na baku jer moramo osigurati da se brzo oporavi od ove gripe. I gle, prijatelji, izgleda da baka još uvijek nije bolje. U ovom slučaju nemam izbora. Vrijeme je da zovem djeda. Tako je, siguran sam da će nam djed moći pomoći. I jako što se sjećam,
posljednji put kad sam bio bolestan, baka mi je napravila juhu. I ubrzo sam se oporavio. Samo postoji mali problem. Nažalost, ne znam koje su sastojci juhe, ali vjerujem da će djed znati. Dakle, idemo. Vrijeme je da nazovemo djeda. Dobra večer. Nazvali ste pekaru deda. Koja je vaša narudžba? Hej djede, ovdje je mačkica i trebam tvoju pomoć. Danas je baka jako bolesna i već sam pokušao sve što mogu da joj bude bolje, ali nažalost ništa nije uspjelo. Ej mačkice, ako je baka bolesna, moraš nazvati bolnicu, a ne pekaru. Da, djede, znam to. Ali kad sam nazvao bolnicu, doktor je rekao da mi neće pomoći, jer nažalost nemamo novce. I tada sam se djede sjetio da kada sam bio bolestan, baka je napravila juhu i nakon što sam popio tu juhu, osjećao sam se bolje. Potpuno sam ozdravio. Ali Maco, što me to tražiš? Kako to misliš? Recept za tajnu juhu je u obitelji stoljećima i ne mogu ga tek tako reći bilo kome. Znam to, djede. Znam da je recept tajna, ali stvar je u tome da se baka danas jako loše osjeća. Ona čak nije ni uključila televizor, a znaš da baka uvijek gleda televiziju s maksimalnom glasnoćom. Čekaj, kako to misliš da baka nije pojačala televizor do kraja? U tom slučaju nemam drugog izbora. Zapiši, jer sada ću ti reći tajni recept za tajnu juhu. A prvi sastojak tajne juhe je voda. Drugi sastojak je zelena stvar. Treći sastojak je tajni sastojak. To su 3 sastojka tajne juhe. Sve u redu, djede. Zabilježio sam sve sastojke. Prvo mi treba voda, zatim mi treba zelena stvar i onda mi treba tajni sastojak. Ali čekaj, koju zelenu stvar trebamo? Pa kako ću znat koji je tajni sastojak ako je tajan? Ej, mali mačak, ne brini više ni za što. Kad dođe vrijeme, saznaćeš. Djed je upravo poklopio telefon i dao mi je vrlo zbunjujuće informacije. Ali sve je u redu. Vrijeme je da primijenimo sve što nam je djed rekao. Pripremit ćemo tajnu juhu kako bi baka ozdravila od ove prehlade. Prvi sastojak koji nam treba za tajnu juhu je voda. Zato ćemo uzeti puno vode iz hladnjaka za vodu. A sada idemo na drugi sastojak. Trebamo nešto zeleno. U redu, u ovom slučaju uzet ću prvu zelenu stvar koja mi se nađe pred očima. I pogledajte, moji prijatelji, ovdje imamo nešto zeleno. I mislim da je to upravo ono što trebamo. Idemo! Moram staviti ovo u bakinu juhu. I eto, već smo stavili 2 prva sastojka u bakinu juhu. A sada je preostao samo tajni sastojak. I djed je rekao da ću u pravo vrijeme znati što je to. Idemo, moram razmisliti koji bi to tajni sastojak mogao biti. Zapravo, mislim da već znam. Tajni sastojak je najvažnija stvar u bakinovom životu, a to je njezina tava. U ovom slučaju napravit ćemo juhu u tavi. Idemo, vrijeme je da pomiješamo ovu juhu. I savršeno, juha je već spremna. Sada samo treba malo probati. I okus ove juhe je strašan. Upravo onako kako lijekovi trebaju biti. Uostalom, dobar lijek ima loš okus. Hajde, bako, došlo je vrijeme da probaš tajnu juhu koju sam posebno za tebe pripremio. Ako ova tajna juha ne uspije, nažalost ne znam što ćemo dalje. Ovo je naša posljednja prilika, zato ajmo, bako, moraš pojesti svu ovu juhu. I eto, prijatelji moji, baka je već popila cijelu juhu i sada sve što trebamo učiniti je čekati. Mislim da ću ovdje prespavati, pogotovo jer su već 3 sata ujutro i nadam se da će se baka sutra osjećati bolje. I koji je to sav taj zvuk? Zašto je televizija tako glasna? Čekaj, mislim da točno znam što to znači. Ako je TV na maksimalnoj glasnoći, znači da je baka konačno ozdravila. Ali gdje je baka? Ej, mačkice,
Ko je napravio nered u mojoj kuhinji? Hej bako, ne mogu vjerovati u to. Ozbiljno, jesi li stvarno ozdravila? Pogledajte samo, prijatelji moji, čini se da je baka napokon bolje. A mislim da sada ja trebam liječnika.